I pozdrav ljudi, dobar dan, kako ste, šta ima? Evo, nakon nekoliko tjedana odlučio sam se malo vratiti na YouTube. Evo, prvi vlogmas. Biće ih do 31 epizode. Sad će se u komentar napisati kopiraš muđe, ne kopiram. Nego došlo mi je ideju ko muđe da snimam vlogmas. Što će se tiče samo ovih nekoliko tjedana, nisam se previše obazirao na YouTube, više sam imao TikTok live i to je to. Šta nas čeka sad sljedeći tjedan? Sljedeći tjedan mi je nastup u TKC Treševka sa Kudom. To ću, ne znam ko će to snimati, pa ako neko snimi, bit ću mu zahvalan, ako neko ne može snimiti, opet ću mu biti zahvalan. Nakon tog imam 14.12. zabavu tamo u Prečkom. I bit će fora. Počeo sam pratiti golf, evo, ovo sam sam složio, da neko ne pita, to je bilo nekih 5 minuta, za 5 minuta gotovo. Što sam još... Da, Hajduk je tačno prvi u HNL-u sa 32 boda, to me jako veseli. Sad u subotu igraju s Goricom, nadam se pobjedi, a i bit će sigurno pobjeda. Što se tiče, da, rekao sam za nas sa Kudom i zabavu. Onaj tamo sljedeći, iza tjedan 22. moj zadnji nastup u Saksu. Biće spektakularan, emotivan, a bit će i zabavan program i tako se, evo, malo puštam bradu, ako se vidi tu malo. Pustit ću ne znam koliko, ali ću pustiti. To uvijek kažem, puštam, ne puštam i onda se na kraju obrnem. Jer vidim da me od te dlake, kad mi naraste malo te dlake bez brata, malo me sorbucka. Što se tiče mojih podcasta, podcast će naravno biti. Imam dogovornost podcast sa gazdama. To će biti prvi podcast je sniman s Boranom Zubarom, drugi podcast je s gazdama, treći će biti s Tomom Spahovićem, četvrti je sa Petrom Šegdinom, prošlogodišnjim superstarom pjevačem. A za dalje ćemo vidjeti kako vrijeme dođe i ode. Što se tiče nekih mojih daljnjih planova nakon zadnje koncerta u Saksu, ja ću se nastaviti dalje baviti pjevanjem, samo neću u Saksu više pjevati. Nego ću pjevati ako budem u nekom kafiću, bude nešto izazivalo da pjevam, ja ću otpjevati neke pjesme, možda Tome Zdravkovića, možda Dolevera, zavisi kako kada. I to je to. 2025. idem na dva koncerta. Na dva koncerta idem u 2025. godini. To su 24.2. Harima Tahari u dvorani Lisinski i 5.5. je Marko Šugor, kralj zaobe. Ono što sam i dalje bit će i vlogova izvana, ali to ćete sve saznati na vrijeme. I eto, ovim putem bih htio pozdraviti mog kolegu i prijatelja Bornu Zubera. Stvarno, ja za Bornu imam samo sve riječi pohvale. Taj čovjek se stvarno radi i trudi oko YouTube-a. Koliko on vide može snimiti, to je brutalno. Ja mu se jako divim. I ja želim biti poput njega, da imam što više takvih pretplatnika na YouTube-u, koji se nadam da će se pretplatiti. I da najem koncert još jedan po 22.12.
saks u 8 sati. Ponesite dobro raspoloženje jer će biti show, spektakl. I nadam se da ćete uživati. Pjevam 2 pjesme, evo mogu ih otkriti sad. Moj lipi anđel, Oliver Dragović i Drugi način piši mi. Evo te pjesme pjevam. I tako. Šta sam još dobio? Ovo su karte inače. Normalno. Karte. To su za samo ovako za uspomenu. I tu imamo od prijašnjih godina, ovo je Svetište Gospe Voćinske, pošto sam ja isto vjernik. A za kraj bi samo pročitao jednu molitvu koja kaže ovako. Gospo Voćinska, majko od utočišta, ti si obiljem svojih milosti tijekom stoljeća bila zaštita, utjeha i nada našem narodu u teškim povijesnim vremenima. U svim stradanjima, progonima i patnjama po tvojoj majčinskoj blizini osjetili smo ruku pomoćnicu koja nas je snažno vodila k Isusu Kristu, jedinom spasitelju čovjeka. Puni vjere i dubokog pouzdanja stojimo pred tvojim milosnim likom i molimo te. Brani našu domovinu, štiti Požešku biskupiju i pomozi svima nama, koji te u svojim osobnim potrebama zazivamo, osedni s nama u svim kušnjama života. Majko od utočišća i ne da itko od nas skrene s puta tvog sina, koji žive i kraljuje danas i u vijeke vijekova. Amen. Evo, to mi je jedna predivna molitva, to sam bio u Voćinu, to svake godine u Voćina, tamo procesija bude i bude baš lijepa zabava. Sad sam na folkloru, oduzima mi dosta vremena folklor i taj teretana, moram se stalno sam negdje, ili sam u teretani ili na folkloru, to je puf. Ali nadam se da će doći vrijeme kad ću imati vrijeme za sebe, kad ću moći s vama komunicirati preko YouTube-a i da vam dijelim vlogove s putovanja, vlogove ovako, di sam i što sam. Tako da, eto, nadam se da ste uživali u tom vlogmasu. Vlogmasa će još i biti dalje izvana, kad ću se javiti izvana. Ništa, ljudi moji, drage obožavateljice i obožavatelji, samo obožavateljice, ja vam toplo preporučujem da se pretplatite na moj kanal, lajkajte, šerajte i subscribeajte, jer ako lajkate, onda će vas čeka nezaboravnan provod uz moj YouTube kanal, uz moje autorske pjesme koje ću napisat, neke sam i autorske pjesme, džinglove sam i napisao, to ću vam reći sve u svoje vrijeme, a mi se vidimo, dragi moji obožavateljice, najljepše žene, vi ste moje dragi obožavatelji, obožavateljice, vi ste moja nada, moje sve. I ja vas duboko pozivam da dođete 20.12. obožavateljice u 8 sati samo cure na moj koncert, jer ovakav koncert moj u Saksu se ne propušta. To je zadnji koncert. Hvala vam lijepa, uživajte i puno zdravlja i puno dobrih dijela činite u 2025. godini. Pozdrav!